U svakom gradu postoji mjesto gdje se pamćenje ne čuva slučajno, nego namjerno, gdje se riječi skupljaju, uređuju, tiskaju i ostaju. U Čakovcu to mjesto već gotovo cijelo stoljeće ima ime Ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu. Osnovan 1936. Dva put zabranjen u vremenima represije, a od 1990. do danas neprekidno aktivan i prepoznat kao vodeći nakladnik Međimurske županije. Ovo je priča o kulturi koja se ne da izbrisati. Sve počinje 16. veljače 1936. kada je u Čakovcu osnovan pododbor Matice Hrvatske. Na čelu mu je profesor Franjo Jelačić, uz potpredsjednika Antuna Matasovića, tajnika Gastona Tabora i niza uglednih članova, profesora, liječnika, sudaca, odvjetnika, poduzetnika, kulturnih djelatnika. U početku rada pododbor je bez stalnog sjedišta. Ustanovna sjednica održana je u vatrogasnom domu, potom sastanci u restauraciji i u stanu odvjetnika doktora Odića. No već u svibnju 1936. unajmljuju se prostorije u današnjoj Boškovićevoj ulici. Najprije čitaonica, zatim knjižnica. Matica u Čakovcu pokreće događaje koji okupljaju ljude oko knjige i jezika. Tjedan hrvatske knjige, književna sjela, gostovanja gradišćanskih Hrvata 1938. i bunjevačkih 1940. obilježavanja velikih jubileja, od Šenoe do Gundulića i stalnu kulturnu razmjenu s Varaždinskom Maticom. Planirana izdavačka djelatnost ostvaruje se skromno, ali simbolički snažno. 1936. izlazi knjiga doktora Zvonimira Dugačkog Međimurje, zemlja i stanovništvo. Do 1940. Matica u Čakovcu i Međimurju okuplja 78 članova, a širi se i izvan grada. U Štrigovi je utemeljeno povjerenstvo, a planira se i povjerenstvo za prelog. A onda dolazi lom u povijesti. Dana 16. travnja 1941. godine mađarska vojska ulazi u Čakovec. Rad Matice Hrvatske zabranjuje se. Arhiva je mahom uništena. Iza toga dugi period u kojem organizacije s nacionalnim predznakom nisu dopuštene. Čini se kao da je sve prekinuto, ali nije završilo. Obnova se rađa tiho, ali odlučno. Pripremni sastanci počinju već 1962. na inicijativu profesora Jože Skoka i Zvonimira Bartolića, a 29. lipnja 1964. održana je osnivačka skupština obnovljenog ogranka. Za predsjednika izabran Joža Skok, za tajnika Zvonimir Bartolić. Sjedište je u prostorijama Pedagoške akademije, a rad kreće od nule, jer je dokumentacija iz prvog razdoblja uništena. Ipak, energija je tog vremena nevjerojatna. U samo 7 godina održano je oko 150 književnih večeri, predavanja i tribina, a objavljeno je 13 knjiga. Simbolički vrhunac dolazi 1971. Ogranak suorganizira znanstveni skup povodom 300. obljetnice Zrinsko-Frankopanske pogibije, otkriva spomen ploču na zidinama staroga grada Zrinskih i sudjeluje u postavljanju obilježja doktoru Ivanu Novaku. Planira se i pokretanje časopisa, ambiciozno zamišljenog Hrvatskog sjevera. No politička klima naglo se mijenja. U ozračju gušenja Hrvatskog proljeća, tada nazivanog Maspok, dolazi do obračuna s nepoželjnima. U siječnju 1972. Matica Hrvatska iznenada je zabranjena. Prethode uhićenja vodstva i pretresi prostorija. U trenutku zabrane ogranak ima 122 člana. Drugi put zabrana. Drugi put pokušaj prekida. Ali ideja i opet ostaje. Nakon obnove Matice Hrvatske u Zagrebu krajem 1989. Čakovec vraća svoj ogranak na velika vrata. Dana 3. veljače 1990. održana je obnoviteljska skupština u prostorijama tada već bivše Pedagoške akademije. Za predsjednika ogranka izabran je profesor Zvonimir Bartolić, a za tajnika profesor Dragutin Toma. Već i prije skupštine članovi Matice čine gestu koja govori više od svake rečenice. 24. siječnja 1990. na zidine Zrinskoga grada vraćaju spomen ploču koju su komunističke vlasti skinule 1978. godine. Time se ne vraća samo jedna ploča, vraća se i pravo na javno pamćenje.
Do 1991. ogranak djeluje u prostorijama bivše pedagoške akademije, a potom dobiva vlastite prostorije u Kropekovoj ulici 2, koje su i danas u vlasništvu ogranka. Od tada nadalje, Matica Hrvatska u Čakovcu postaje stabilna institucija kulturnog kontinuiteta i jedan od najvažnijih nositelja javnog kulturnog života u Međimurju. Ove prostorije dala je sagraditi Županija Međimurska i u cijelosti ih platila kako bi Matica imala svoje stalno mjesto postojanja. U ono vrijeme, prije 35 godina, mislim da nijedan ogranak Matice Hrvatske u cijeloj Hrvatskoj nije imao takve prostorije i nije imao takve uvjete rada, jer mi smo plaćali i županije i tajnika i sve materijalne troškove Matice. No Matica je to zaslužila i više od toga, jer svojim djelovanjem ona usmjeruje putove kulture kao viši stil života koji onako nije uvijek onakav kakav bi trebao biti. Kontinuitet se najbolje vidi i po ljudima koji su ogranak vodili kroz desetljeća. Nakon obnoviteljske faze, predsjedničku odgovornost preuzimaju profesor dr. znanosti Zvonimir Bartolić u novom razdoblju od 1991. do 2008. a zatim profesor dr. znanosti Stjepan Hranjec od 2008. do 2014. profesor Ivan Pranjić od 2014. do 2022. i današnji predsjednik Zoran Turk od 2022. Za predsjednika ogranka Matice Hrvatske Čakovec bio sam izabran 2009. godine. Te godine, naime, se preselio u vječnost, da tako velimo, dugogodišnji predsjednik ogranka Matice Hrvatske, profesor Zvonimir Bartolić. Ja sam dakle naslijedio njega i njegov rad, što je bilo vrlo odgovorno, s obzirom na to da je profesor postavio u svom dugogodišnjem vođenju visoke standarde u djelatnosti ovoga ogranka. Ja sam se rukovodio u svojem radu dvijema idejama. Prva ideja je bila da se omasovi članstvo i da se uključe mladi u rad ogranka. Pa smo u tom, rekao bih, prvom naletu, uz pomoć naravno profesora Pranjića, koji je onda još radio u gimnaziji, učlanili negdje oko 70-ak mladih članova i vremenom u tom mojem mandatu je ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu brojio 218 članova, zbog koje brojke smo zapravo bili treći u Hrvatskoj iza Zagreba i Splita. S druge strane, kad govorimo o uključivanju mladih, pokrenuli smo književni natječaj pod naslovom Međimurski motivi, u koji smo pozvali zapravo i osnovnoškolce i srednjoškolce s njihovim literarnim književnim radovima. Druga ideja kojom sam se rukovodio bila je da Matica Hrvatska bude jače prisutna u javnosti. Pa sam s jedne strane zamislio, to smo onda i provodili, da organiziramo mjesec Matice Hrvatske u Čakovcu i da pored književnih sadržaja proširimo malo taj program, dakle likovnim recimo događajima, izdvojio bih recimo izložbu Roberta Vrane, glazbenim događajima, recimo gostovanjem, odnosno nastupom Lidije Bajuk. Jednako važna bila je i uloga tajnika, onih koji su držali ritam svakodnevnog rada, programa i izdavaštva, od profesora Dragutina Tome od 1990. do 1996. preko Franje Marcijuša od 1996. do 2002. i Tome Blažeke od 2002. do 2022. do današnje tajnice profesorice Anite Novak od 2022. Svako je razdoblje nosilo svoj izazov, ali zajedničko im je bilo jedno. Rad nije stajao. Evo da se ja obratim malo sa nekoliko riječi. Ja sam kao tajnik bio od 2000. godine. Tada sam naslijedio gospodina Marcijoša
idu sve do 2022. Kroz to cijelo vrijeme sam ja vršio volonterski, to bavio se maticom, budući da sam bio penzioner, to mi je bio jedan kao i ispušni ventil gdje sam svoje znanje htio prenesti i u organizaciju Matici Hrvatskoj. Za moje vrijeme, kad sam ja bio tajnik, bilo je izdano nekoliko vrijednih izdanja knjige. Kao prvo htio bih napomenuti Pergušićev dekretum. Mi smo napravili prvi taj pretisak. To je prva knjiga koja je tiskana na području Međimurja. Drugu knjigu koju bih htio spomenuti, a to je Triptih Zrinjana, koja je 2005. bila proglašena na Frankfurtskom sajmu jedna od 100 najljepših knjiga koje su tiskane u svijetu. Mislim da to smo posebno ponosni i drago mi je, to smo za vrijeme profesora Bartolića kao predsjednika pripremili i otisnuli. Kroz to vrijeme bilo je napravljeno bezbroj ploča, bezbroj spomen ploča i obilježja. Da samo spomenem da do 2022. bilo je podignuto na području Međimurja 49 različitih spomen obilježja i spomen ploča. Ogranak redovito organizira stručne i znanstvene tribine i književne večeri. Do danas više od 300 podupire mlade umjetnike, sudjeluje u organizaciji znanstvenih skupova i pruža potporu lokalnoj zajednici u brojnim kulturnim inicijativama. Posebna pozornost posvećena je očuvanju kulturnih spomenika i kulturi sjećanja. Postavljeno je 50-ak spomen ploča i obilježja istaknutim pojedincima hrvatske znanosti, kulture i umjetnosti. U tim nastojanjima važnu ulogu imaju i partnerstva s udrugama i institucijama koje njeguju povijesnu baštinu našega kraja, među njima i Zrinska garda, koja je 2001. godine i osnovana u prostorijama Ogranka Družba braća Hrvatskoga zmaja, Zmajski stol Čakovec, s kojim se Ogranak povezuje u obilježavanjima i javnim događajima posvećenima identitetu, tradiciji i povijesnoj memoriji. Matica Hrvatska je osnovana i djelovala je na očuvanju kulturne i povijesne baštine Hrvatske i hrvatskog naroda. Član sam Matice Hrvatske već više od 20 godina. Kasnije sam se učlanio u Družbu braća Hrvatskog zmaja, a na kraju i u Zrinsku gardu. A s obzirom da je Matica Hrvatska osnovala Zrinsku gardu prije 25 godina, bio sam zadužen već u Zrinskoj gardi, pošto sam djelovao u sve 3 udruge, da i povežemo u jednu cjelinu. I mislim da smo uspješno djelovali na očuvanju baštine, kako povijesne, tako i kulturne. I mnoge smo priredbe zajednički dogovarali i dan danas zajednički dogovaramo mnoge aktivnosti, znači sve na izdavanju knjiga, na postavljanju spomenika, organizaciju raznih simpozija koje je garda osnivala i vjerujem da je to jako dobro bilo za Međimurje i da smo mnoge stvari odradili onako kako smo si to i zamislili i puno je toga bilo što smo odradili. Zato vjerujem da ćemo i nadalje na tome surađivati. Evo recimo kad smo bili u Zrinskoj gardi postavili smo zajednički i spomen ploču Nikoli Zrinskom Novom Zrinu. Matica je izdala knjigu Novi Zrin. Prvo izdanje mi smo izdali garda, drugo izdanje opet u zajedničkom. Prema tome i ovaj spomenik u Kuršancu Nikoli VII Zrinsku smo napravili zajedno. Mnoge aktivnosti kroz godine odrađujemo zajedno i mislim da je to jako dobro i da od svega Međimurje ima puno koristi. Matica organizira i izlete članova, ne kao turističke programe, nego kao putovanja u mjesta povezana s međimurskom poviješću i obitelji Zrinski, ali i u gradove važne za hrvatsku povijest i kulturu. Istodobno se gradi mreža suradnji s Hrvatima izvan Hrvatske, s gradišanskim Hrvatima u Austriji, pomorskim Hrvatima u Mađarskoj te organizacijama koje okupljaju Hrvate u Slovačkoj, Sloveniji, Srbiji, Crnoj Gori te Bosni i Hercegovini. Ogranak organizira ili suorganizira znanstvene skupove i obilježavanja važnih obljetnica.
Od skupa posvećenog profesoru doktoru znanosti Zvonimiru Bartoliću 2010. godine do skupa Međimurska događanja 1918-1919. održanog 7. siječnja 2019. kojim su obilježeni oslobođenje Međimurja 25. prosinca 1918. i pripojenje Matici zemlji 9. siječnja 1919. godine. Članovi ogranka svojim izlaganjima sudjeluju i na skupovima u organizaciji sveučilišta i drugih institucija, a ogranak danas broji 134 aktivna člana. U posljednjih nekoliko godina ogranak dodatno širi aktivnosti i program i pritom sve više otvara vrata mlađim generacijama. Uz ranije utemeljenu nagradu Zvonimir Bartolić, namijenjenu mladim autorima literarnih radova na kajkavskom narječju, u spomen na preminulog akademika Dragutina Feletara 2024. godine, ustanovljena je nagrada Dragutin Feletar, namijenjena mladim autorima istraživačkih radova, kako bi se potaknuo interes osnovnoškolaca i srednjoškolaca za baštinu, istraživanje i pisanu riječ. Ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu vodio sam od 2014. do 2022. godine, dakle 2 mandata. I u tom razdoblju zajedno sa svojim timom postigli smo zaista vidljive rezultate. Jedan od najvažnijih rezultata je pomlađivanje samog vodstva ogranka. Evo, mi danas imamo, recimo, naš predsjednik ima oko 30 godina, poslovna tajnica također, odnosno tajnik također i dopredsjednik 50 godina. Dakle, vrlo mlad tim i, rekao bih, vrlo sposoban tim. Također je važno za napomenuti činjenica da smo jedini ogranak u Hrvatskoj koji je u svoja pravila uveo stavku po kojoj nitko od vodećih ljudi ne može biti dulje od 2 mandata na svome položaju. Dobra suradnja sa središnjicom dodatno je potvrđena održavanjem izborne skupštine Matice Hrvatske u lipnju 2025. godine u Čakovcu, kao i suradnjom prilikom održavanja komunikološke škole Matice Hrvatske u Međimurju. Konačno, ogranak u najnovije doba njeguje i prisne odnose s Centrom za istraživanje Međimurja. U suradnji s njim organizirana su 2 međunarodna znanstvena skupa posvećena nematerijalnoj kulturnoj baštini u porječju Mure i Drave, te migracijama, prijenosima i utjecajima. Ogranak u Čakovcu je jedan od, možemo to tako reći, jačih, vrijednih, boljih ogranaka Matice Hrvatske, što i nije baš lako postići, jer je riječ o više od 130 ogranaka u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini izvan nje. Iznimno aktivan ogranak sa jako puno aktivnosti. Znači, on vrši onu misiju Matice Hrvatske, organizacije kulturnih pa i znanstvenih događaja, dakle, posebice u manjim mjestima izvan velikih tih središta. I možemo reći da u tom smislu onda i na razini središnjice Matice Hrvatske i kada se uspoređuje sa svim ostalim ograncima Matice, riječ je o jednom od svakako jako dobrih, zbog drugih ne usuđujem se onda ili ne smijem reći da je najbolji, ali svaka pohvala radu toga ogranka. Između 134 ogranka koliko ih trenutno broji Matica Hrvatska, u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, ogranak u Čakovcu je jedan od najuglednijih, najstabilnijih i najplodnijih ogranaka svih ovih godina. Moram reći da i prije nego što je osnovan kao ogranak, u okviru reforme koja se tada provodila pod predsjednikom Filipom Lukasom, njegova uprava Matice Hrvatske odlučila da se osnivaju ogranci diljem Hrvatske pa izvan Hrvatske. Matica Hrvatska je u Čakovcu i pojedinim drugim mjestima u Međimurju imala svoje povjerenike koji su širili matičine ideje, promicali matičinu knjigu i ukupnu djelatnost. A otkad je osnovan ogranak, onda je ta djelatnost bila izrazito strukturirana sve do 1971. godine kada je nasilno prekinuta, ali onda je ponovno demokratskim otopljavanjem nastavljena. Ovdje su djelovali neki od naših najuglednijih članova u Čakovcu i u Međimurju i najplodnijih pisaca matičinih, ali ne samo ovdje. Matica u Zagrebu uvijek imala, pa ima i danas,
u svom vodstvu, u upravnim tijelima ljude iz ovoga ogranka koji daju puni doprinos radu ukupne čitave Matice Hrvatske. Ono što je značaj ogranka ovdje u Čakovcu i u Međimurju, to je značaj Matice Hrvatske svugdje u Hrvatskoj i tamo gdje živi hrvatski narod, u Bosni i Hercegovini, u Boki Kotorskoj, u Bačkoj, u Vojvodini, Srbiji, ali i u trećim zemljama gdje živi naše iseljeništvo, gdje se naši ljudi okupljaju, među ostalim i ogranke, a uvijek s namjerom, i to je taj značaj, da čuvaju hrvatski identitet, da promiču hrvatsku kulturu, da skrbe o njoj, da je prenose novim naraštajima. I u tom pogledu Matica Hrvatska evo već 184 godine vrši tu svoju dužnost, tu svoju svrhu u hrvatskom narodu. Ja bih rekao da je to imalo tako promjenjivih uspjeha, kad više, kad manje, ali nikad Matica Hrvatska ni ovdje, ni diljem Hrvatske, svugdje gdje djeluje, nije odustala od svojih temeljnih načela. Dakle, skrb za hrvatsku knjigu, promicanje hrvatske kulture, proučavanje hrvatske povijesti i čuvanje hrvatskog nacionalnog identiteta. U tom smislu naš ogranak ovdje daje puni doprinos kulturnoj djelatnosti u Čakovcu i u Međimurju. Članovi Matice Hrvatske, da sad nikoga posebno ne izdvajam, znatno su pridonijeli očuvanju hrvatskog nacionalnog identiteta ovdje u Međimurju, čime su i pojedini naši članovi Matice Hrvatska pridonijeli onim događajima od prije 100 i koju godinu kada se ovaj dio hrvatske zemlje napokon priključio Matici zemlji Hrvatskoj. Bez snažno izgrađenog nacionalnog identiteta, što je jedna od naših temeljnih zadaća, to sigurno ne bi bilo moguće, ali eto, hvala Bogu, i ta naša povijesna epizoda je uspjela. Hvala matičarima i ovdje iz Čakovca, Međimurja i čitave Hrvatske. Sve to zajedno čini jednu jasnu sliku. Matica Hrvatska u Čakovcu nije samo institucija koja čuva prošlost. Ona je prostor u kojem se prošlost istražuje, tumači i pretvara u znanje, knjige, tribine, susrete i trajne tragove u javnom prostoru. 2 put zabranjena, ali nikad ugašena. Matica u Čakovcu pokazuje da se kultura može pokušati prekinuti, ali se ne može ugasiti dok postoje ljudi koji su spremni pamćenje pretvoriti u rad. I dok se ta nit prenosi dalje od generacije do generacije, priča se nastavlja. Kada govorimo o povijesti Čakovca u 20. stoljeću, poglavito o razvoju kulture, nezaobilazna je uloga čakovečkog ogranka. Nekoliko je puta zabranjivana, no nakon svakog novog početka Matica jača i biva utjecajnija. Posebno važnim smatramo to što je Matica uvijek okupljala vrsne intelektualce koji su njen rad usmjeravali prema očuvanju naše kulturne tradicije, njegovanju izričaja na kajkavskom dijalektu, izdavanju dijela lokalnih autora i njihovo poticanje na stvaranje i istraživanje, te u novije vrijeme i rad s mladima. To je danas posebno važno, jer zbog tehnologije gubimo naviku čitanja i pisanja, a zbog svega prisutnog engleskog mali jezici poput hrvatskog i njegovih narječja posebno su ugroženi. Institucije poput Matice Hrvatske u manjim sredinama, kakva je i čakovečka, često su i inicijatori brojnih akcija koje nadilaze njihov osnovni posao. Kada se toliko istaknutih i u svojim strukama priznatih ljudi nađe na jednom mjestu, rezultat su brojne inicijative i akcije koje redom zaokupljuju širu javnost i cijelo društvo potiču na djelovanje. Stoga nije pretjerivanje kada kažemo da je ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu jedan od motora općeg društvenog razvoja grada, ali i cijele županije. Dodatna vrijednost je i to što su članovi Matice mahom uključeni i u rad drugih društva i udruga, pa tako dobivamo sinergijski učinak koji dodatno doprinosi uspjehu i vidljivosti matičinih aktivnosti. Posebno treba spomenuti zaštitni znak Čakovečke Matice, Hrvatski kajkavski kalendar. U njemu se svake godine objavljuju radovi autora iz cijele sjeverozapadne Hrvatske, čime se potvrđuje da je ogranak prerastao gradske i županijske okvire, te postao vrlo važan nositelj kulture na cijelom području sjeverozapadne Hrvatske.
Za Čakovec je vrlo važna suradnja oko izdavanja monografije grada Čakovca. Okupljeni su povjesničari mlađe generacije, a grad je po prvi put u povijesti dobio sistematiziran znanstveni pregled vlastite povijesti. Zahvaljujući ogranku Matice Hrvatske koji je okupio povjesničare te preuzeo uređivanje i izdavanje knjige, Čakovec je dobio djelo kakvo nemaju ni daleko veći hrvatski gradovi. Čakovečki se ogranak odlično nosi sa svojih 90 godina. Štoviše, u 21. stoljeću svjedočimo svojevrsnom preporodu Matice, koja novim aktivnostima te pomlađenom vodstvu i članstvu još jače promiče zavičajnu književnost te potiče istraživanje naše povijesti. Mislim da, iako su dio najstarije kulturne institucije u Hrvatskoj, ne žive na staroj slavi, već se uspješno prilagođavaju novim vremenima. Upravo je to jamac da od čakovečkog ogranka Matice Hrvatske i u budućnosti možemo očekivati mnogo. Ako se djelovanje Matice Hrvatske u Čakovcu može sažeti u jednu riječ, onda je to nakladništvo. U prvom razdoblju izašla je tek jedna knjiga, u drugom 13, a u trećem, nakon 1991. godine, izdavaštvo postaje temelj identiteta ogranka. Od 1991. do 2026. objavljeno je 136 knjiga, samostalno ili u sunakladništvu, među njima i brojna kapitalna djela. Godine 2017. u suradnji s Međimurskom županijom pokrenuta je biblioteka Murodravana, edicija namijenjena posebno vrijednim knjigama vezanima uz kulturu i povijest Međimurja. Time se znanstveni i zavičajni rad dodatno učvršćuje u formi koja traje, u knjizi. Zahvaljujući radu Matice Hrvatske ogranka Čakovec, imena brojnih zaslužnih ljudi zauvijek će ostati povezana s njihovim nasljeđem, poput Jože Skoka, Zvonimira Bartolića, Dragutina Feletara, Vinka Lisjaka i mnogih drugih. Neki od članova i predsjednika ogranka danas žive kao nadahnuće i uzor mladima koji osvajaju nagrade s njihovim imenima za postignuća u istraživanju povijesti, kulture zavičaja te zapisane radove. Međimurskoj županiji ogranak Matice Hrvatske Čakovec je ponos, što smo pokazali suradnjom u kojoj je rođena biblioteka Murodravana, čija je nakladnička djelatnost zadnjih godina nagrađena brojnim respektabilnim priznanjima. Ogranak je Međimurskoj županiji dragocjen saveznik u težnji da naš identitet povežemo sa svim pravcima razvoja i djelovanja regionalne samouprave, da njegov jedinstveni pečat krasi svaki naš projekt i razvojnu pobjedu. Kako izgleda ta suradnja? Ogleda se u mnogim tiskanim izdanjima našeg ogranka, poput nagrađenog reizdanja hrvatskih pučkih popevki iz Međimurja, dr. Vinka Žganca, kapitalnog dijela koje je u svoje doba mijenjalo povijesne tokove u tadašnjoj Europi i Međimurcima donijelo povratak domovini. Ne treba zaboraviti ni prijevod dijela Josipa Bedekovića, Natale Solum, o Svetom Jeronimu, koje predstavlja temelj našeg puta prema skorom formiranju interpretacijskog centra posvećenog nasljeđu toga sveca u Štrigovi. Ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu znanstvenim doprinosom pomaže nam da Svetog Jeronima vratimo u njegov zavičaj, tamo gdje pripada, tamo gdje je rođen, u Štrigovu, kao što nam pomaže da prošlost rodnog kraja osvijetlimo novim, dragocjenim dijelima poput velike monografije Međimurja koja je u pripremi. Priznanje su došla kao potvrda sustavnog rada, od srebrne i zlatnih povelja Matice Hrvatske do nagrade Ivan Kukuljević-Sakcinski, među ostalim i za antologiju Međimurske popjevke. Časnu dužnost predsjednika ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu preuzeo sam 2022. godine i na tome zahvaljujem tadašnjem predsjedništvu na čelu s profesorom Ivanom Pranjićem. Zadobio sam povjerenje voditi ogranak koji uživa veliki ugled i u Hrvatskoj i koji ima važnu ulogu u kulturnom životu Međimurja. Glavna misao vodilja kod preuzimanja dužnosti predsjednika ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu bila je pokazati da je kultura jedan od stupova društva, a ne tek dodatak, da je kultura jednako važna kao što su važni i obrazovanje i zdravstvo, a da su humanističke znanosti danas možda važnije nego ikad, jer multimilijunski projekti vezani uz turizam ili kulturu koji stižu i u Međimurje i u druge dijelove Hrvatske, svi redom uglavnom počivaju na humanističkim znanostima. Baš zbog toga smo se prihvatili i ozbiljnih znanstvenih projekata. Mi radimo na više svezaka monografija Međimurja i Čakovca. Izdali smo nekoliko vrlo važnih knjiga, a koliko su one uspješne svjedoče nagrade koje su dobili. Pa smo tako u 3 godine dobili 5 zlatnih povelja i dobili smo nagradu za najbolju knjigu Ivan Kukuljević-Sakcinski.
To nije sve čime smo se bavili u tom znanstvenom aspektu, već smo organizirali, odnosno suorganizirali 2 međunarodne znanstvene konferencije, pri čemu smo Međimurje ozbiljno stavili na kartu Hrvatske pa i šire regije što se tiče poučavanja humanističkih znanosti. A pritom nismo zaboravili ni pisanu riječ naših književnika, već smo izdavali dijela koja su vezana i uz dječju književnost, i uz književnost, i uz druge teme. Prošle godine se nismo ukitili poveljama iz jednostavnog razloga što nisu dodjeljivane. Međutim, imali smo veliku čast organizirati veliku skupštinu Matice Hrvatske koja je bila upravo u Čakovcu i gdje je naš predstavnik ušao u glavni odbor, čime smo pokazali da uživamo ugled na području cijele Republike Hrvatske i čime smo se pozicionirali kao jedan od vodećih, ako ne i vodeći ogranak. Čakovec je imao i svoj časopisni put. Ideja Hrvatskog sjevera 1971. bila je prekinuta zabranom, ali je nakon obnove ipak ostvarena. Časopis je ponovno pokrenut, zatim privremeno utihnuo, a danas izlazi jednom godišnje kao prostor objave znanstvenih i stručnih radova. A 2021. pokrenut je i književni časopis Riječ više, mjesto gdje se susreću autori, kritika, susjedi i djela koja traže vrijednost više. Ipak, posebno mjesto u nakladničkom planu ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu zauzima njegov godišnjak, Hrvatski kajkavski kolendar. Izlazeći jednom godišnje od 1993. godine do danas, ova mala pučka enciklopedija, kako je od milja nazvan, redovito okuplja gotovo 100-tinjak autora svih profila i dobi, posvećenih čitavom nizu tema, od povijesti i kulture preko obrazovanja i gospodarskih tema, pa do pjesničkih i proznih djela na hrvatskom književnom jeziku, ali i na kajkavskom narječju. Sjajno surađujemo i s našim bratskim udrugama Zrinskom gardom Čakovec i Družbom braće Hrvatskog zmaja, te u posljednjih nekoliko godina i s Centrom za istraživanje Međimurja. Sjajno surađujemo i sa Središnjicom Matice Hrvatske, kako s prošlim predsjednikom, gospodinom Mirom Gavranom, tako i sa sadašnjim gospodinom Damirom Zorićem. A evo, zahvaljujući nekoj zajedničkoj suradnji smo izašli iz nekih okvira djelatnosti u koje mi spadamo, pa je tako u Čakovcu organizirana promocija filma koji danas osvaja razna odličja po svjetskim festivalima. Što se tiče stanja ogranka, zahvaljujući dugogodišnjim voditeljima ogranka i njihovoj suradnji i svesrdnoj pomoći, mi smo se lako prilagodili, pomladili smo ogranak, vjerujem da smo stvorili ekipu koja će u desetljećima što dolaze nositi kulturni život Međimurja. Racionalizirali smo rad ureda. Prihode smo višestruko povećali u posljednje 3 godine, što je rezultiralo i povećanim brojem aktivnosti, što je rezultiralo povećanim brojem izdanja, a rezultiralo je mogućnošću da svake godine izdamo nekoliko prvoklasnih znanstvenih ili monografija ili zbornika. Na tome zahvalu dugujemo mnogima, u prvom redu Međimurskoj županiji. Župan Matija Posavec, suosnivač je biblioteke Muro Dravana, koja je nositelj naše izdavačke djelatnosti, a također županija svesrdno pomaže nas u svim ostalim aktivnostima. Veliku podršku uživamo i od grada Čakovca, zahvaljujemo i gradonačelnici Ljerkici Vidini. Imamo dobru suradnju s mnogim načelnicima i gradonačelnicima s područja Međimurja. Uključeni smo u projekte od Štrigove do Kotoribe, jer mi smo jedini ogranak u Međimurju i nekako pokrivamo područje cijele Međimurske županije. Pokrećemo različite projekte od znanstvenih rječnika preko turističkih projekata kao što je štovanje Svetog Jeronima u Štrigovi, što smo obradili i znanstveno, a opet ćemo pokušati promovirati i u turističke svrhe, čime bi nekako svoju djelatnost stavili u širi društveni okvir. Ovim filmom obilježavamo 90 godina djelovanja Matice Hrvatske u Čakovcu, turbulentnih 90 godina prilikom kojih je i ukidana i ponovo osnivana, a cijelo to razdoblje bila je nositelj kulturnog života. Naša je zadaća to nastaviti i u sljedećih 90 godina pa i duže, stvoriti jezgru, stvoriti ekipu koja će nositi kulturni život i koja će promicati hrvatski identitet Međimurja, a koja će promicati i regionalni identitet Međimurja.